Hrvatska gospodarska komora u suradnji sa Hrvatskom narodnom bankom organizirala je ciklus prezentacije na temu strategije uvođenja eura u Hrvatskoj. Poseban osvrt bio je na koristi, ali i na troškove uvođenja eura i njegov utjecaj na gospodarstvo. Više od 600 sudionika u 17 županijskih komora HGK rezultat je završenih prezentacija o strategiji uvođenja eura u Hrvatskoj. Prema ocjenama HNB-a, koristi uvođenja eura su veće od troškova. Na jedan način smo pokušali pokazati poduzetnicima pozitivne učinke i što će se sve desiti uvođenjem eura. Odnosno, čitava ova procjena od HNB-a je rađena na način da utvrdi koji je najbolji način i kad je najbolje moguće vrijeme za uvođenje eura. Uvođenje eura nije samo promjena valute, već do uvođenja eura mi moramo napraviti kroz gospodarstvo niz reformi koje će u stvari pokazati pozitivan učinak na gospodarstvo. Najveće koristi za gospodarstvo trebale bi biti uklanjanje valutnog rizika u poslovanju, smanjenje troškova zaduživanja te povećanje međunarodne razmjene i ulaganja. Istodobno se većina troškova uvođenja eura odnosi na institucionalne troškove, dok bi najveći troškovi za gospodarstvo trebali biti oni koji se odnose na prilagodbe u gotovinskom poslovanju i platnom prometu. Guverner HNB-a Boris Vujčić istaknuo je kako je ulazak Hrvatske u Europsku uniju već donio puno dobroga domaćem gospodarstvu, pa tako hrvatske tvrtke danas izvoze 5 puta više nego u odnosu na 2013. Zadnjih nekoliko godina ponovo se bilježi i rast kredita. Ono što je sigurno da sada vidimo razdoblje oporavka kredita, znači mi smo sad u 3. godini kada krediti napokon rastu, nakon 6 godina u biti razduživanja u Hrvatskoj, gdje je rast kredita bio negativan. Isto tako vidimo da su dosta banke smanjile loša potraživanja u velikoj mjeri prodajom, dijelom samim takozvanim workoutom, da su ih oni rješavali. I to su jedno i drugo pozitivne stvari. U ovom trenutku krediti rastu brže nego BDP i kamatne stope na te kredite su na povijesno najnižim razinama. Intenziviranje prodaje loših plasmana kredita pridonijelo je poboljšanju kvalitete kreditnog portfelja banaka. Banke su lani prodale čak 8,1 milijardu kuna kredita agencijama za naplatu potraživanja, što je čak 2,2% BDP-a. U prošloj godini tako je prodano oko 6 milijardi kuna kredita koje poduzeća nisu uspjela vraćati i oko 2 milijarde kuna kredita građana. Povećan je i otpis nenaplativih kredita. U prošloj godini on je bio 1,2 milijarde kuna, dok je godinu ranije on iznosio tek 200 milijuna.